sad ćemo napokon otkriti ko je kome bio anđeo, a ko je kome bio štićenik. Vjerovatno svi već znaju kako se to radi, ali samo ću pokazati na jednom primjeru. Naime, naš prvi štićenik ovdje kojim će se otkriti anđeo će biti upravo Hrvoje Brčić! Kao prvi naš štićenik večeras, upravo stati na ovaj kamen, spoticanja. Hrvoje će zatim zatvoriti oči. Anđeo će potom doći. Anđeo će potom doći. Dođi, Anđeo. I daće svom štićeniku križ, potom će štićenik otvoriti svoje ljubke oči i zagrliti anđela. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Opet ja. To Marija opet. Nije, nije. Thank you.
Sam na njena vrata, da li kažem kada ovo